Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Josipa Kruljac, vi gledate vijesti Mreže TV. Točno je 40 godina od prvog referenduma na kojem su građani Zagreba velikom većinom prihvatili izdvajanje dijela osobnih primanja za izgradnju sveučilišne bolnice u Zagrebačkom Blatu. Bolnica nije nikad sagrađena, iako je potreba za jednom takvom ustanovom i više nego nužna. Projekt nove dječje bolnice u Blatu mogao bi ubrzati dovršetak sveučilišne bolnice koja već desetljećima propada, rečeno je na javnoj tribini održanoj na prostoru tog ruševnog objekta. U tijeku su razgovori između grada Zagreba i Vlade Republike Hrvatske da se definira ta čestica i da se na njoj izgradi nacionalna dječja bolnica. Što se tiče čestice koja je dio ove velike čestice na kojoj se nalazi ova sveučilišna bolnica Zagreb, što se tiče grada Zagreba, će se učiniti sve da se što elegantnije na to riješi. Državno odvjetništvo, građanski odjel imao nekakve primjedbe vezano uz način knjiženja grada Zagreba, da sad kažem, vezano uz ovaj objekt. Prema procjenama, u propalu izgradnju jedne od najvećih javnih građevina u Hrvatskoj do sada je uloženo oko 150 milijuna eura. Htio bih samo reći da sam prvi put danas ovdje i da sam pod strahovitim dojmom zapravo kako mi kao društvo raspolažemo s nečim što su građani izdvojili za potrebe građana. Ne znam kako će se ovo nastaviti. Osobno sam pod dojmom abortusa. No u mjesnom odboru Blatom retorika je drugačija. Ja imam nade. Ja vjerujem. Ja vjerujem da će ovakvi ljudi koji stalno postavljaju pitanja, koji ne puštaju ovaj objekt godinama već, vjerujem da ćemo iznjedriti rješenje i da će se nastaviti gradnja ove bolnice. Gradnja sveučilišne bolnice financirana je samodoprinosom Zagrepčana izglasanim na dva referenduma u 80. godinama prošloga stoljeća. Pitanje javnog zdravstva nije samo populacijsko pitanje, nego pitanje interesa svih građana. I to je ono što mi na sreću imamo u tradiciji hrvatskog zdravstva, a to je da postoji interes za javno dobro i da zapravo ovaj objekt je nastao specifičnim oblikom financiranja samodoprinosa u kom su građani stvarno prepoznali to da je zdravlje i zdravstvo njihovo zajedničko javno dobro. Imajte na umu da su izdvajali zaposleni, dakle zdravi ljudi su izdvajali, tako da i solidarnost bila nešto što je ugrađeno u njihovu temeljnu odluku. Nova dječja bolnica gradila bi se s istočne strane nedovršene sveučilišne bolnice, a građevinska struka smatra kako nije potrebno rušiti sve ono što je izgrađeno prije više od 3 desetljeća. Interaktivna putujuća izložba Euro na kotačima stigla je i u Sisak. Edukativni je to projekt koji se provodi u sklopu informativne kampanje za zamjenu hrvatske kune eurom u organizaciji Vlade i Hrvatske narodne banke uz sufinanciranje Europske unije. Nakon početka u Vukovaru interaktivna izložba Euro na kotačima obići će još 26 gradova kako bi kroz multimedijske sadržaje posjetiteljima pružila sve potrebne informacije o uvođenju eura kao službene valute, jer od 1. siječnja 2023. euro umjesto hrvatske kune postaje i naš novac. Intencija je kroz nekakve edukativne, informativne, ali i zabavne sadržaje približiti našu novu valutu od 1. siječnja. Kao što ste i sami, ja znam da ste posjetili izložbu, vidjeli ste na samom početku izložbe, dajemo ključne informacije vezano za samu zamjenu od 1.1. Nakon toga upoznajemo se sa bitnim elementima i obilježjima, kao i zaštitnim obilježjima naših, odnosno euro novčanica i euro kovanica. Tu su i nekakve zanimljive igre, jasno simulacija trgovine, simulacija bankomata i na kraju kviz, mislim da će sada naša djeca koja su tu s nama također biti dobro zabavljena u našoj putujućoj izložbi. Euro na kotačima smješten je u 4 posebno dizajnirana kontejnera s prepoznatljivim vizualnim identitetom. Izložba nastoji edukacijom i informiranjem predstaviti značenje uvođena eura u osobnom i društvenom kontekstu. Kako se čini za euro drugu najsnažniju valutu na svijetu, Sišćani su spremni. Pa ja mislim da jesam, baš sam malo sad još ove cente, još malo, tu je malo problematično, ali snalazimo se pomalo. Pa ja mislim da neće biti, po trgovinama će biti normalno, jednom na placu, šta da nema oni kasa,
Tu će problem. Stvarno je korisno i dobro je da ste tu. Jeste li vi spremni za euro? U svakom slučaju. Što mislite, što će to donijeti Hrvatskoj? Dakle? Pa donijet će za privredu, za ove izvoznike, za špeditere, općenito za ljude koji se vani obavljaju određene poslove. Jel? A kako ste zadovoljni samom izložbom? Prekrasno, iznenadilo me. Ono što je najčešće pitanje je da li ćemo imati samo apoene od 10 i 20 eura, pa za prvih 100 eura, znači ako podižete 100 eura, dobit ćete apoene od 10 i 20 eura. Ali primjerice, ako podižete 200 eura, prvi 100 eura je sa apoenima od 10 i 20, nakon toga ćete dobiti apoene od 50, odnosno 100 eura. Svi aktivni bankomati od 1. siječnja 2023. moraju isplaćivati eure. Da bi olakšali našim građanima, banke su od 15. prosinca do 15. siječnja ukinule naknadu za podizanje novca sa bankomata banke koja nije vaša izvorna banka. I time mislimo da ćemo osigurati dobru dostupnost kuna do 31.12. i eura poslije 1.1. Napomenimo i kako razdoblje dvojnog opticaja u kojem se za gotovinska plaćanja mogu upotrebljavati kune i euri započinje 1. siječnja 2023. a završava u ponoć 14. siječnja. Na sva druga pitanja posjetiteljima ove izložbe odgovore će dati predstavnici HNB-a i studenti ekonomskih fakulteta. Posljednja će stanica izložbe biti Zadar 17. prosinca. Predstavljena je nova inovacija Veleučilišta u Bjelovaru. Naime, u suradnji Veleučilišta i grada Bjelovara izrađen je uređaj za mjerenje kvalitete zraka. Zahvaljujući suradnji Veleučilišta u Bjelovaru i grada Bjelovara, građani će napokon moći dobiti informacije o kvaliteti zraka na području grada. Naime, studenti tog veleučilišta izradili su uređaj za mjerenje kvalitete zraka. Aplikacija prikazuje dakle količinu čestica koje su manje od jednog mikrometra, iako je to recimo nešto što je Europska agencija za okoliš nije ni propisala, ali ovaj senzor to omogućuje pa smo mi te informacije izvadili van. Ono što je ključno to su ove PM2.5, dakle čestice manje od 2,5 mikrometra i čestice manje od 10 mikrometara. Dakle, tu znači ovoga, ta dva mjerenja, koliko ono ja znam da su propisana od Europske agencije za okoliš, i to smo mi izvadili van i prezentirali za građane. Bjelovar je jedan od rijetkih gradova koji zapravo je krenuo u ovaj hrabri pothvat, upravo iz razloga što nije jednostavno ako imate, znači ako nemate uređaj, ne valja jer onda ne mjerite, ako imate uređaj, to su vam vrlo osjetljivi uređaji koji očitavaju i one mikročestice, pa onda kroz te mikročestice se može svašta i očitati, tako da je Bjelovar napravio ovim jedan pothvat. Bjelovar je imao jedan takav uređaj do 2011. godine, imalo ga je Hrvatski zavod za javno zdravstvo koje spada pod županiju, znamo tko je tada bio župan. Zašto se to dozvolilo da se makne, ja ne znam. To nije bilo pitanje za mene, niti je ovo vrijeme da se nekog proziva, to je najmanje bitno prozivanje, više je bitno da je veleučilište napravilo jedan takav uređaj, to je prvo. Drugo, da je kvaliteta zraka zadovoljavajuća. Na temelju tih nekih prvih mjerenja senzora za kvalitetu zraka što je napravilo veleučilište u Bjelovaru, ja bih rekao da je kvaliteta zraka u gradu Bjelovaru trenutno zadovoljavajuća. Bitna je stvar da se razina onečišćenja zraka znači neprestano mijenja. Zavisi i o godišnjem dobu i o magli, znači oblacima i ostalim znači, nekakvim prirodnim pojavama. Ovisno o dobi, mjestu, godini i vremenskim prilikama. Konkretni zaključci još se ne mogu donijeti, dodao je Trupac. Naime, nema dovoljno podataka. Uređaj radi tek nekakvih 10 dana. Očekivano je da vrijednosti, kažem, tih čestica idu gore dolje i mi nismo iznenađeni, ali zaključujemo evo da je trenutno to zadovoljavajuće. Iako uređaj, kažem, veleučilišta za mjerenje kvalitete zraka uspješno mjeri koncentracije tih, što smo rekli, lebdećih čestica u zraku, znači ti podaci nisu dobiveni nekakvim referentnim metodama i ne mogu te metode biti validirane, što je bitno. Treba reći kako ovaj uređaj može poslužiti samo informativno. Grad Bjelovar i Županijski zavod za javno zdravstvo će tako zajednički kupiti atestirani uređaj za indikativna mjerenja koji zadovoljavaju zahtjeve Europske direktive o kvaliteti zraka. Vrijeme je za kratke vijesti.
Povjerenstvo za provedbu postupka dodjele stipendija grada Novske ovih je dana objavilo odluku o dobitnicima ovogodišnjih srednjoškolskih stipendija. Podsjetimo, Novska je među rijetkim gradovima koji stipendije dodjeljuje gotovo svim srednjoškolcima sa svog područja, a koji se školuju izvan mjesta prebivališta. Ove godine pravo na učeničku stipendiju tako je ostvario 151 srednjoškolac područja grada Novske koji se redovno školuje izvan mjesta prebivališta, te koji tijekom tjedna borave u mjestu školovanja. Pravo na dobivanje gradske stipendije ove godine nije ostvarilo 8 srednjoškolaca. Recimo kako je gradsku srednjoškolsku stipendiju ostvarilo i 18 srednjoškolaca koji svakodnevno putuju od mjesta stanovanja do mjesta školovanja, a koji ne mogu ostvariti pravo na sufinanciranje troškova prijevoza iz državnog proračuna. Grad Grubišno Polje isplatio je potpore za nabavu udžbenika učenicima koji su u ovoj školskoj godini upisali prve razrede srednje škole Bartola Kašića. Kako poručuju iz grada, isplaćene su 42 tisuće kuna za 42 učenika upisanih u prve razrede te škole, što je u odnosu na prošlu godinu manje za 18 tisuća kuna. Podsjetimo, grad je 2020. godine pokrenuo projekt kojim učenicima koji upišu prve razrede Grubišno-Poljske srednje škole isplaćuje 1000 kuna namijenjenih za nabavu udžbenika, a do sada je u tu svrhu ukupno utrošeno nešto više od 140 tisuća kuna. Prema podacima Nacionalnog registra osoba sa šećernom bolešću, prošle godine u Hrvatskoj je registrirano nešto više od 337 tisuća osoba s dijagnozom šećerne bolesti, a procjenjuje se da je ukupan broj oboljelih preko 500 tisuća. Svake se godine, 14. studenog, obilježava Svjetski dan šećerne bolesti, a Sveučilišna klinika za dijabetes i endokrinologiju Vuk Vrhovac u Zagrebu dobila je međunarodno priznanje za liječenje i prevenciju te bolesti. Veliko međunarodno priznanje za Centar izvrsnosti dobila je Sveučilišna klinika za dijabetes i endokrinologiju Vuk Vrhovac. Svojim dugogodišnjim radom pokazali su koliko zapravo brinu o pacijentima sa šećernom bolešću. Ovo priznanje koje smo dobili je priznanje kao postali smo Centar izvrsnosti, odnosno proglašeni smo Centrom izvrsnosti Međunarodne dijabetičke federacije i jedan smo od rijetkih centara izvrsnosti u ovom dijelu Europe. Svako priznanje naravno nije priznanje samo jednom čovjeku nego cijelom timu i koristim priliku zahvaliti se svom osoblju Sveučilišne klinike Vuk Vrhovac na trajnom doprinosu klinici. Naime, klinika osim što skrbi o šećernoj bolesti, skrbi o svim segmentima šećerne bolesti i osobama sa šećernoj bolešću u Republici Hrvatskoj pružamo sveobuhvatnu skrb. Osim ovog velikog priznanja, klinika ima niz aktivnosti kojima nastoji pružiti cjelokupnu i kvalitetnu zdravstvenu skrb i to bez čekanja. Naime, liste čekanja na klinici ne postoje, radi se i u popodnevnim satima, a pacijenti osim pregleda vezano za dijagnozu šećerne bolesti mogu obaviti niz pregleda poput kardioloških, endokrinoloških ili oftalmoloških. Treba naglasiti da bolesti srca i krvnih žila su vodeći uzrok smrti u općoj populaciji. Gotovo 50% umiru infarkta moždanog udara, a posebno je ugrožena dijabetička populacija. 75% bolesnika umire od bolesti srca i krvnih žila. Na prvom mjestu to je infarkt, moždani udar i periferna vaskularna bolest. Ono što treba je također naglasiti da troškovi liječenja sa razvojem komplikacija u dijabetesu rastu i do 5 puta. Mi naravno znamo da prema nekim studijama da gotovo 20% zdravstvenog budžeta odlazi na liječenje dijabetesa i njegovih komplikacija. Godišnje kroz kliniku prođe 70 tisuća ljudi koji obave pregled. U same preglede raznih specijalista, pacijentima se nudi i niz drugih aktivnosti. Pa tako nudimo, znači, cijepljenje protiv gripe, pneumokoka i COVID-19. Kakav je odaziv? Pa mogu reći, za sada je nekakva interesantnija gripa i pneumokok. U Hrvatskoj je 2021. prema podacima Nacionalnog registra osoba sa šećernom bolešću registrirano nešto više od 337 tisuća osoba s dijagnozom šećerne bolesti, a procjenjuje se da je ukupan broj oboljelih preko 500 tisuća. Svake se godine 14. studenog obilježava Svjetski dan šećerne bolesti. Moto ove godišnjeg dana šećerne bolesti je edukacija. Naime, jedino dobro educirani pacijenti sa šećernom bolešću mogu postići ciljeve dobre regulacije šećerne bolesti. Danas imati šećernu bolest više nije bauk.
Danas šećernu bolest možemo liječiti u Republici Hrvatskoj jednako kao bilo gdje u Europi i svijetu. Jer ranim otkrivanjem bolest se može staviti pod kontrolu, stoga su preventivni pregledi ključ zdravog života. Sve o prilikama za aktivizam mladih kroz participaciju, inovativnost i zagovaranje mogli su saznati na konferenciji Imaš pojma. Konferencija je pokušala mladima ponuditi primjere dobre prakse aktivizma te ih naučiti kako oni mogu utjecati na pozitivne promjene u svojoj lokalnoj zajednici. Inicijativa Mladih za ljudska prava organizirala je konferenciju Imaš pojma, na kojoj se govorilo o prilikama za aktivizam mladih kroz participaciju, inovativnost i zagovaranje. Konferencija je ujedno i dio projekta Pojam, odnosno partnerstvo za jačanje održivog aktivizma mladih. To je Erasmus+ projekt na kojem radimo zajedno s partnerima iz Hrvatske GONG-om, zatim CK13, Crna kuća 13 iz Novog Sada i danas je nov dan iz Ljubljane. Konferencija je zapravo dio različitih aktivnosti za mlade koje provodimo u sklopu projekta. Imamo ovdje i mlade koji su sudjelovali na naše dvije ljetne škole za mlade. Riječ je zapravo o različitom nizu aktivnosti, što aktivističkom, što različitim metodologijama rada s mladima koje smo radili, zatim kako se sve više pomaklo i virtualno, proizvedena je jedna video igrica, Stop Your Government, kroz koju zapravo želimo potaknuti mlade na aktivizam da može prvo krenuti kroz taj online dio, pa onda stvarno izađu i na ulice, pa ova konferencija onda je jedno zaključno zatvaranje samog projekta. Konferencija Imaš pojma dotakla se tema kao što su participacija mladih, mladi u lokalnim zajednicama koji žele pozitivne promjene te govor mržnje za koji je osmišljena i kreativna radionica. Pa imamo na kraju konferencije i kreativnu radionicu u kojoj će mladi izrađivati murale koji će se baviti suzbijanjem govora mržnje. Tako da imamo zapravo puno različitih sadržaja u samo tri današnja događaja koje smo stisnuli u ovom konferenciju. Jedna od tema konferencije bavila se vezom između korupcije i povjerenja mladih u institucije. Ako gledamo neke trendove koje se pojavljuju u medijima ili u nekim znanstvenim člancima, onda se uvijek govori kako su mladi zapravo kreatori novog smjera politike, ne samo kod nas ili u regiji, nego u cijelom svijetu. A u našem istraživanju mi smo zapravo otkrili kako je većina mladih rekla da su zainteresirani za politiku, najmanji dio je bio onih koji su nezainteresirani. Ali kada smo kasnije gledali nekakvu njihovu političku participaciju, to je ipak, kada govorimo o formalnim oblicima, kao što su sudjelovanje na izborima, to je bilo u puno manjoj mjeri nego, ne znam, potpisivanje peticije ili članstva u nekim civilnim udrugama ili odlaska na prosvjed ili štrajkove. Na panelima ove konferencije prezentirani su i primjeri dobre prakse djelovanja mladih u stvaranju prostora za organiziranje društvenih sadržaja u lokalnoj zajednici. Pošto svi stalno ističu da mi mladi jesmo ta promjena, da smo mi budućnost, a zapravo u ovim trenutnim aktualnim događajima kojima svjedočimo, mislim da je stvarno bitno da mladi imaju priliku čuti više na koji način se mogu aktivirati, koja su njihova prava, što sve ima od problema, pa na koji način im se može doskočiti i onda da se oni međusobno i umreže. Jako nam je bitna ta regionalna suradnja, da se mladi zapravo da shvate da su problemi u regiji kojima svjedoči i drugi mladi iz drugih gradova i država zapravo zajednički. I onda je sad neka zajednička borba, pa ako se upoznaju kroz neke naše projektne aktivnosti, kasnije mogu jedni drugi doći podržati na različite prosvjede, potpisivati peticije, pisati. Zainteresiranost mladih za konferenciju na ove teme je velika. Nismo znali koliko ćemo mladih moći očekivati, na kraju su došli iz cijele Hrvatske. Vidimo da mladima, ako se ponudi, izgleda dosta bitno za pokrivanje smještaja i prijevoza, ako vide da im možemo pokriti to, rado se odazovu, imamo ih stvarno od Vukovara, s mora su došli, tako da mislimo da ima prostora i dalje potrebno o ovim temama govoriti i ima mladih koji žele ovdje doći. U mladima leži snaga, samo ju treba aktivirati. Konferencije poput ovih pružaju im priliku da nauče kako kroz participaciju, inovativnost i zagovaranje mogu mijenjati svijet oko sebe. Kutinsko društvo Naša djeca godinama uz Dan grada organizira priredbu pod nazivom Mladi svom gradu. U priredbi sudjeluju djeca gradskih osnovnih škola, vrtića te udruga koje okupljaju mlade. Tom priredbom djeca i mladi Kutine svom gradu čestitaju rođendan. Nakon dvije godine neudržavanja zbog pandemije u Kutini je ponovno održana priredba Mladi svome gradu. Sretni smo sad konačno što ponovo uživo imamo
priredbu Mladi svome gradu. Ove godine ima podnaslov Kutina očima djece. Društvo Naša djeca već 30 godina organizira ovu priredbu Mladi svome gradu, dakle svaki put povodom obilježavanja spomena grada Kutine, Društvo Naša djeca dakle napravi priredbu kojom okuplja, to je kolaž priredba, dakle okupljamo sve škole, vrtiće, ustanove, kudove koji se bave djecom, kako bi napravili dakle nekakvu rođendansku priredbu. S obzirom da dvije godine nije bilo priredbe, svi su jedva dočekali svojim točkama svom gradu poželjeti sretan rođendan. Ove godine sudjeluju sve osnovne škole, naravno, dječji vrtić, sudjeluje grupa, plesna grupa M18, sudjeluju kudovi Ivančice, Moslavina i Repušnica. I Društvo Naša djeca sa svojom grupom. Kao što smo čuli, među onima koji su nastupili na ovogodišnjoj priredbi bio je i bend osnovne škole Mate Lovraka koji nosi naziv Mateki. Naš bend je već dvije godine nastupa kako treba, a danas ćemo izvesti od Cranberries Zombie, tako da nadamo se da će se uživati. Nije bilo teško jer smo radili od početka godine, smo znali da nam za nešto treba, tako da bilo je zabavno raditi. Na priredbi Mladi svome gradu sudjelovali su i folkloraši Kuda Moslavina. Znači vrtićka dob tamo negdje od 3 godine pa do 6, srednja skupina je od prvog razreda osnovne škole do 4. razreda i tamburaši, oni su nam i malo mlađi, a ima i nešto ovih starijih. Danas će se mlađa i srednja skupina predstaviti sa dječjim igrama i plesovima Moslavine u Rodila žuta Dunja, smatramo da je to primjereno ovom događaju. Na priredbi Mladi svome gradu sudjelovali su i članovi grupe M18, koje vodi Eduardo, mladi Brazilac s privremenom kutinskom adresom. Imat ćemo jednu koreografiju s brazilskim plesom. Ima nas 14 plesača i bilo je malo teško prilagoditi sve zajedno na raspoloživu pozornicu, no mislim da će biti jako dobro. I think it's gonna be very nice. Djeca i mladi Kutine tako su još jednom priredbom Mladi svome gradu na najbolji i najveseliji način njemu čestitali njegov 766. rođendan. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. U 20 sati i 5 minuta pogledajte emisiju U ime naroda, a u 21 sati i 5 minuta emisiju Sportafon. Sad je vrijeme za vremensku prognozu. Želim vam ugodan ostatak večeri uz naš program.